put ide na olimpijske igre. Pa evo, nekako očekuješ tu treću sreću, da sam i dalje isto uzbuđenje ko da su prve. Dobro se osjećam ponovno, sretan sam što sam ponovo u dobroj formi i evo što se uspijem uvijek vratiti nekako, dočekati na noge. Rus i Grk su mi velika nepoznanica. Grk je bio dobar na europskom, ali Rus je, ajmo reći, velika nepoznanica. On je na ovoj kvalifikacijskoj regati ovog Poljaka vodio na zadnjih 508 sekundi, što je enormno. Jordan Perry, mislim, dečko je bio u četvercu School, nisam imao protiv njega prilike vesati na 2 km. Mlad je, nabrijan je, tako da sigurno nije za baciti. Krećemo u ponedjeljak, mislim da je 20.20. da je let. Zagreb, Istanbul, Tokio. 23. je prva utrka i evo, nadam se da će do tada sve biti dobro i da svaki dan će biti testiranje ujutro u 6 sati. I jedan pozitivni test. Gotovo, kući. Zadnja dva treninga ostala, danas subota, sutra nedjelja. Mali test brzine ovdje na Jarunu. Jarun je brz ili smo mi brzi, ali evo, sve nekako dobro i optimistično. Tako je. Najveća sreća i pa. Hvala i držite mi. Pa osjećaj, uvijek isti. Ja imam uvijek više ciljeve, uvijek sam znatiželjan i probam izvući najviše što se može. Ne? On je prije bio ozlijeđen, znači prije Rija, pa sad opet operacija nakon Rija, to nije lagano izdržati. Sutra ćemo napraviti jedan malo jači trening, poslije toga stabilizacija tamo koja će biti baš za vrijeme aklimatizacije, ali cijeli ovaj ciklus nakon Rija do Tokija zove se Sakura, to je tako, ako niste znali, to znači trešnji cijet na Japanu. Zadatak kao trenera je da on uđe neoštećen u finale ili sa najmanje oštećenja, a onda ćemo jednu samurajsku priču izvesti, pa neka to bude to. 23. prva trka, 30. zadnja. Znači, pazite kak navijate, mi smo svoje napravili, sve je na vama. Ovo je meni šesti put, znači nije baš uzbuđenje kao prvi i drugi put. Nije to kao Atlanta gdje sam išao prvi put. Vjerojatno Australija će biti ekipa koju nismo vidjeli, a ove ostale ekipe manje više su sve očekivane od Rumunja, Talijana, Nizozemaca i Srba. 100% je odrađeno, nije bilo bolesti, nije bilo ničega, znači maksimalno smo se trudili, maksimalno smo napravili, pa ćemo vidjeti. A 23. tamo već polako počinju eliminacije, pa tamo do 29. kad je finalna trka. Jutro. Očekuje se toplo vrijeme, kišovito, vjetrovito i vlažno. Biće vjetra, biće kiše, biće vlage, biće valova. Znači, dosta neugodno. Zna se šta vam želimo i pa. Hvala. Uzbuđenje i jedva čekamo se natjecat. Ipak je to najveće natjecanje. Mislim, uvijek je posebno, ipak su olimpijske igre posebne. Tako da, je uzbuđenje. Nije ko prvi put, ali je. Jedno Novi Zeland, ali mislim da nisu to najjači. Vidit ćemo, teško je reći za sad. A ostalo sve u biti poznati. Kanada, ne znamo kakva je, oni su dobri dečki. Da, 24. nam je prva utrka. Kako je osjećaj? Uvijek je lijepo. Olimpijske igre su stvarno nešto posebno, tako da i uvijek lijepo ići, u svakom slučaju. Put naočitno to sve zbog korone, ali opet su olimpijske igre, tako da. Nije to ono isto kao neko svjetsko prvenstvo, ovo ipak nešto posebno veće. Što danas je kao posljednji jači trening. U 8 je nešto nam je avion i ima puta. Šta se radi danas? 250, 500, 750 i ponovo još jednom to. Na brzini utrke, malo brže zapravo. Ali sjećamo brzine.
Ide! Prošli trening gdje smo isprobavali brzinu ispod 60. Znači od 250 do 750, dva puta. Sve dionice su bile izveslane ispod te zadane brzine. Znači ovo mi je prvi put uspjelo da sve dionice budu izveslane tako brzo. To je znači na 500 metara, prosjek 1.31. Dobre, brzine su dobre. Osjećaj je dosta dobar. Mislim da može još malo bolje, ali idemo, na pravom smo putu. Martin. Ja sam zadovoljan. Na kraju krajeva mislim da će se nas pitati, a mi moramo svoje odraditi, onda je to. Naporna testiranja svaki dan. Sad smo bili dva puta, a tamo ćemo svaki dan. Da. A sad smo bili u petak ujutro, subotu ujutro. Na svu sreću svi smo negativni. Ali ono, neugodno je, ono, testirati se i čekati ono rezultate.